Nakon što su im zbog vremenskih neprilika odgođene dvije utakmice, nogometaši Intera su bez službenog nastupa gotovo mjesec dana, no čekanju je napokon došao kraj. U Zaprešić dolazi aktualni prvak Rijeka, koja se u srijedu pobjedom protiv Dinama vratila u igru za vrh ljestvice. I Riječani sada žele produžiti svoj niz od 13 utakmica bez poraza s Interom. Inter bez kartoniranog Mazalovića, na lijevom boku opet je Čeliković, na krilima Vlatko Blažević i Marko Vukšević, te u vrhu napada Komnen Andrić. Kod Rijeke samo jedna promjena odnosu na sastav koji je prije 4 dana slavio protiv Dinama. Umjesto Zorana Kvržića od prve minute kreće Akosti. Rijeka opasnija od samoga starta. Druga minuta, pokušaj Akostija, obrana Intera skreće u korner. Nakon čega je blokiran i udarac Antonija Čolaka. Gosti su poveli u 11. minuti. Inter ostavlja puno prostora Domagoju Pavičiću, koji to koristi za svoj treći pogodak sezone. Inter se još nije ni snašao, a Ante Mrmić je opet morao po loptu u mrežu. 12. minuta, sjajna lopta Filipa Bradarića i Eber pogađa za 0:2. 12. pogodak sezone Brazilca koji se izjednačio sa Sudanijem na prvom mjestu najboljih strijelaca sezone. U 29. minuti za goste pokušava ponovno Akosti. U 38. udarac Čolaka opet je blokiran. Inter je svoj jedini udarac u prvome dijelu prema riječkim vratima uputio u 40. minuti, ali Marin Zulim nije precizan. Na poluvremenu Inter i Rijeka 0:2. Rijeka bolje otvara i nastavak. U 48. minuti Žuta izveo korner, a Antonio Čolak pucao preko gola. U 55. za Inter iz prekida pokušava Postonski. U 60. minuti najbolja domaća prilika. Nikola Rak koji ušao u nastavku proigrava Komnen Andrića. Evo i sjajne intervencije Simona Sluge. I baš kada Inter počeo igrati bolje, Rijeka zabija svoj novi pogodak. 65. minuta, Eber je povukao kontranapad i proigrao Kostija, koji zabija svoj treći pogodak sezone. Treći pogodak za Rijeku postigao je Marcelo Kosti sa brojem 14. Do kraja Inter još pokušavao u 3 navrata. 69. minuta, Oben Gregan. – 78. Komorski. Te u 82. pokušaj Boseca brani Sluga. Konačan rezultat Inter Rijeka 0:3. Ovako bih rekao, dobro, stvarno onako goropadno prvo vrijeme, loši nastavak, gdje smo pustili čak domaćinima jedno, 2-3 situacije koje ako dobiješ gol odmah uđeš u neku neizvjesnost, ali dobro, važno je bilo rezultat, važno je bilo izvući na tu utakmicu, a igralište je stvarno teško, jako, bar za mene kompliment, jer sam bio ovdje prije 5 dana, kako je to prije 5 dana izgledalo, kako to danas izgleda, tako da se na kraju kraja ipak moglo igrati. Prvo po meni smo bili kriminal.
katastrofa, slabi, užasno. Sad trebamo analizirati da li je to što smo danas prvi put nakon mjesec dana bili na pravoj travi pa smo se tražili. Očito je da je moguće i to jer smo drugu polovicu bili dobri. Drugu polovicu smo kod 2-0 jednostavno ajmo reći bili bliže pogodku nego Rijeka trećem. Međutim, mi iz 2-3 situacije ne zabijemo, oni iz prve svoje zabije. To je određena kvaliteta koju u ovom trenutku mi nemamo. Nažalost, rezultat je visok, rezultat je zaslužen u Rijekinu korist jer prvo polovicu bilo to izuzetno loše.